A o otvorenim pitanjima sa Hrvatskom i nacionalnim interesima kolega Ernad Meta razgovarao je sa Željkom Komšićem koji od subote preuzima predsjedavanje državnim predsjedništvom. Gospodine Komšiću, u subotu preuzmate predsjedavanje predsjedništva Bosne i Hercegovine u dosta složenoj situaciji. Hoće li biti nekih promjena? Pa potrudit ćemo se da bude. Valja nam iznijeti ovu situaciju sa budžetom institucija BiH. Treba opet pokušavati doći do neke vrste kompromisa vezano za mandatara i godišnji nacionalni program koji treba poslati sjedište NATO-a u Brisel. Ima nekih redovnih stvari koje predsjedništvo svakako radi, što je recimo redovan posao predsjedništva pod navodnicima. Dakle, bit će posla. U proteklih 8 mjeseci bilo je samo 4 redovne sjednice, je li to malo? Pa jeste malo. Praksa je bila, pa ajde da ne pretjeram, bar u onim prethodnim mandatima kada sam bio u predsjedništvu, otprilike je to bilo po 2 sjednice mjesečno. Nekad jedna mjesečno, ali recimo da je prosjek bio 2 sjednice mjesečno. Gospodin Dodik nije to praktikovao. Bilo je puno vanrednih sjednica ili, kako ih zovu, telefonskih sjednica, 4 redovne. Šta je razlog, to njega treba pitati, da li njegova putovanja na relaciji Banja Luka-Sarajevo, jer je on ipak više u Banja Luci, no u Sarajevu, da li je to razlog, da li su razloge možda treba tražiti u tome da nije imenovan mandatar, pa da on na neki način vrši i neku obstrukciju rada predsjedništva, ne znam. Na posljednjoj sjednici sa gospodinom Dodikom ste se razišli oko Pelješkog mosta. Je li zaista Pelješki most razlog da se potegne vitalni nacionalni interes i o čemu se radi? Ma, nema to veze s tim. Ja koliko znam, gospodin Dodik je obećao predsjednici Republike Hrvatske da će to zaustavljati ovdje u predsjedništvu BiH. Ne znam je li to tačno, ali vidim da se već i kroz medije malo provlači ta priča. Ja kažem, nisam siguran, nisam provjeravao da tu postoji neki biznis dogovor sa investitorom tog mosta da integral iz Banja Luke, a zna se da je gospodin Stanković Dodikov prijatelj, da radi pristupne ceste tom mostu. Pazite, ovo pošto kupio, po to prodajem. Ali apsurdno je ovo što radi. Pogotovo što imate dokument koji je potpisao njegov saradnik iz SNSD-a, bivši član predsjedništva, gospodin Radmanović, koji je potpuno suprotan ovome što danas gospodin Dodik radi. Sa Hrvatskom imamo puno otvorenih pitanja. Hoćete li predsjedavanje iskoristiti da pružite ruku, da eventualno sretnete se sa zvaničnicima Hrvatske? Pa ja uvijek pružam ruku. Mi smo ih zvali čak, pokušali izvati na inauguraciju ovdje, uputili poziv da se sastanemo više puta, da razgovaramo o otvorenim pitanjima i sa predsjednicom. Imamo problema također da susretnemo sa premijerom. Dakle, mislim da je to jedini način na koji se nešto može riješiti. Pitanja koja se vrte u našim međusobnim odnosima imaju oznaku neriješenim, nisu pitanja koja su od jučer, to su pitanja koja su prisutna na stolu još od završetka rata u Bosni i Hercegovini. Pitanje mandatara, hoćemo li za ovih 8 mjeseci to riješiti i može li se vlast na nivou BiH napraviti bez SNSD-a? Pa može se vlast napraviti bez SNSD-a. Sad je pitanje političke procjene, je li to mudro ulaziti u takvu vrstu varijante. Matematika za to postoji. Po meni u tom slučaju bi bio veći problem HDZ. HDZ ne bi pristao na takvu kombinaciju, jer očigledno postoji to neraskidivo strateško političko savezništvo između, ja ću sad reći, SNSD-a i HDZ-a, odnosno HNS-a, mada već o HNS-u možemo govoriti da su to dijelovi. Krnji HNS, eto ne znam kako bi ga nazvao. Postoji ta vrsta strateškog savezništva koja nije personalna. To je političko savezništvo. I u tom slučaju bi po meni HDZ opstruirao formiranje takve vlasti. To je jedno. Drugo, možemo se mi, oko mandatara je gotovo sve dogovoreno. Samo od mandatara što se traži, odnosno od njegovog šefa, gospodina Dodika, se traži da kaže da će poštovati zakone ove zemlje. A to je da će godišnji nacionalni program otići u Briselu sjedište NATO-a. Bez tog pitanja, bez rješavanja tog pitanja, bez takvog stava, bilo od strane gospodina Dodika, bilo od strane
mandatara, bilo od strane, bilo koga ko dolazi iz Republike Srpske, teško da ćemo doći do nekog kompromisa. Ali ovdje je riječ o tome da postoje odluke organa Bosne i Hercegovine, uključujući predsjedništvo BiH. Ovdje je riječ o tome da postoji zakonska obaveza po zakonu odbrani. Ovdje je riječ o tome da je taj godišnji nacionalni program spremljen već prošle godine i da je trebao otići u Briselu, sjedište NATO-a. I ovdje je riječ o tome da politika iz Republike Srpske želi da zaustavi put Bosne i Hercegovine ka NATO. Može li biti kompromis da vi imenite ministra odbrane i da vaš ministar odbrane to uradi mimo predsjedništva? Pa pazite, kompromis te vrste, šta vam znači? Ako nemate saglasnost svih, recimo, partnera u toj priči, ako ne postoji, jer ono što NATO od nas traži jeste da postoji vidljivo izražena volja svih aktera u Bosni i Hercegovini da se ide ka NATO. To je njihov zahtjev. Pa pazite, tehnički je moguće da ja uzmem taj godišnji nacionalni program i dostavim ga sjedištu NATO-a. Druga je stvar, da li će oni to prihvatiti na taj način ako je to urađeno i šta to znači za odnose u Bosni i Hercegovini.